Osim ove pomoći i podrške djeci i mladima, grad Rijeka je promptno reagirao i otvaranjem besplatne online psihološke pomoći na stranici Sve je ok. Evo našem studiju pozdravljam gospođu Karlu Mušković, pročelnicu Odjela za zdravstvo i socijalnu skrb grada Rijeke. Dobro večer. Dobro večer i vama. I gospođu Ivonu Maričić-Kukuljan, psihologinju udruzi Tera. Dobro večer. Dobro večer. Evo, gospođo Mušković, čuli smo informacije, nažalost, sa terena nisu dobre. Korona pandemija ostavlja posljedice i na mlade i na djecu, i to već od vrtića. Vi ste prepoznali taj problem i reagirali promptno. Tako je, i potrebno je naglasiti da su i mladi sami prepoznali taj problem. Problem znači mentalnog zdravlja, odnosno kako je potrebno u stvari unaprijediti, sačuvati mentalno zdravlje i reagirati ako se nekakav mentalni problem pojavi. U sklopu programa za mlade grada Rijeke, znači on je na mandatno razdoblje od 2018. do 2022. godine donesen, i tamo se obrađuju određena područja. Između ostalog je i područje zdravstva i socijalne skrbi, i tu sudjeluju različiti predstavnici mladih i profesionalaca koji se bave problematikom mladih. Između ostalog, upravo je u toj grupi izašao jedan od problema, odnosno nužnost postojanja takvog jednog online savjetovanja, i s tim smo krenuli, i moram se ovom prilikom zahvaliti i nekakvim vanjskim suradnicima koji su zajedno s nama, sa gradom Rijeka, izradili tu aplikaciju online savjetovanja koje je besplatno, znači, i namijenjeno je uglavnom mladima s područja grada Rijeke u dobi između 15 i 30 godina. Naime, oni su u toj grupi naveli zašto je potreba za takvim vidom savjetovanja, zato što su te usluge inače skupe, dugo se čeka, sram ih je ići kod nekakvih profesionalaca odmah, znači, a između ostalog im je ta tehnologija jako pristupačna i naviknuti su na to, i to im se činilo kao vrlo opravdanim i nužno potrebnim. Neki od suradnika, odnosno jedna od suradnica je tu sa nama. Dakle, reagirali ste i zatražili pomoć Ivone, koja inače djeluje u udruzi Tera. Tako je, nije samo Ivona, nego su i druge još psiholozi, psihologinje i psiholozi, znači iz drugih udruga i ustanovama koje smo zamolili za pomoć. Znači, evo, moram se zahvaliti, jer do kraja godine te će usluge biti besplatne, znači one će na neki način volontirati, a kasnije će biti ta usluga honorirana. Ivona, vi ste, inače radite u udruzi Tera, bavite se prevencijom ovisnosti i rizičnih ponašanja. Kakve informacije dolaze do vas? Pa, mislim, pandemija koronavirusa je na neki način naglasila samo poteškoće koje mi godinama od kad Tera djeluje susrećemo u radu s našim korisnicima. Tako da ja bih zapravo čak rekla da postoji dobra strana. Nisu samo negativnosti pandemija koronavirusa, jer se zaista jako puno govori o mentalnom zdravlju. Nedovoljno i onako sporadično, ali zapravo mislim da je otvoren jedan dijalog koji je vrlo, vrlo važan. Da, evo, nadam se da ćemo možda i nacionalnu strategiju napokon za mentalno zdravlje imati, koja još trenutno nije donesena, i zapravo da na jednoj državnoj razini ozbiljno adresiramo pitanje mentalnog zdravlja. A što se tiče rada sa korisnicama u Teri, znači to su djeca, mladi ljudi i obitelji koji traže podršku u različitim domenama nekog života. Od školskih poteškoća, nesnalaženja u adaptaciji na promjene, znači prelazak u srednju školu, prelazak na fakultet. Ali zapravo moram reći da u zadnje vrijeme imamo najviše poteškoća u obiteljskom funkcioniranju. Znači, u nekakvim tako zaista stresnim situacijama koje djeca doživljavaju u odnosu sa svojim roditeljima, zbog međusobnih sukoba roditelja, što sigurno sve ima nekakve posljedice zbog ekonomske neizvjesnosti i zbog jednostavno kriznog razdoblja u kojem danas živimo. Dakle, to je sve jedan začarani krug. Je. Ali srećom, opet ne volim biti katastrofična. Mislim da gdje god u tom krugu interveniramo, možemo unijeti neku promjenu. Tako da bilo došli u kontakt s djetetom ili došli u kontakt s jednim od roditelja, ili u školi ili na radnom mjestu gdje ti ljudi rade, ako počnemo razgovarati o mentalnom zdravlju, o važnosti brige za svoje mentalno zdravlje, možemo
unijeti promjenu? Ja sam zaista optimistična po tom pitanju. Postoji ono mišljenje da u Americi je normalno imati vlastitog psihologa ili psihijatra čak. Kod nas kakva je situacija? Mm-hmm. Je li to još uvijek sram? Pa ja bih rekla, s obzirom na broj upita koje mi imamo, da se to zaista nekako normalizira traženje pomoći. I uvijek nekako ko papagaji, svi mi psiholozi i psihoterapeuti govorimo, tražiti pomoć je znak zrelosti, znak spremnosti da se suočim sa nekim poteškoćama svom životu, a ne znak da sam slab. I zaista, čovjek kad već dođe u našu ordinaciju, ured, zapravo je već napravio jedan veliki korak i spreman je na neki rad, na neku akciju. Tako da zapravo mislim da potražiti pomoć je zaista već dobar znak spremnosti na promjenu. Na bolje. Tako je. Naravno. Za one koji naravno žele anonimno potražiti uh-huh. pomoć, uh-huh. Napraviti to online u bilo koje doba dana i noći, naravno, jer je pristup web stranici omogućen bilo kada. Odgovor će naravno stići u najkraćem mogućem roku. Je, nekako smo odredili tjedan dana, ali svakako ćemo se mi svi potruditi da to bude i prije od tjedan dana, ali smo morali staviti nekakav razuman rok s obzirom da je to ipak nekakav naš dodatni posao svih nas, devetero stručnjaka koji odgovara na pitanja, ali evo, u tjedan dana će svakako se obrati dobiti svoje mm-hmm. odgovore. Pročitala sam da ste rekli da najčešće ovi koji se javljaju pate od anksioznosti, depresije, usamljenosti. Pa evo, to je nekako najgeneralnije možda. Ne znam, to znači puno i ne znači ništa. Znači, to jesu neki pokazatelji, neki simptomi, a zapravo uzroci su vrlo individualni. Mm-hmm. Zašto dođe do toga? To kad već kažemo da je neko depresivno anksiozan, znači da već možda nekako duže vrijeme se muči s nekim poteškoćama, a zapravo su sve priče tako, jedinstvene. Ali ono što moram reći zapravo je da ta nekakva usamljenost, nesnalaženje u intimnim odnosima i izražavanju vlastitih potreba i emocija, čini mi se kao da je sve više. Ne znam sad da li ima neku sljepoću na druge stvari, ali oko toga sam nekako vrlo osjetljiva. Čini mi se da tako, mladi puno toga znaju, imaju puno informacija, a zapravo taj nekakav razgovor o samome sebi kao da ne znaju. Ono što mi se također svidjelo na stranici, dakle stranica se zove sveokej.hr, vidjet ćete poštovani gledatelji tijekom emisije, naša režija nekoliko puta će taj potpis, evo i u ovom trenutku ga je pustila, hvala kolegama. Dakle, na toj stranici jako mi se sviđa što zapravo svi oni koji trebaju pomoć nemaju nekog nepoznatog s druge strane od koga pomoć traže. Svi psiholozi su predstavljeni kako fotografijom, tako i svojim djelovanjem. Pa tako je, nismo htjeli da to bude neki avatar, nego da to bude stvarna osoba, znači da je korisnik može vidjeti i da može nešto i saznati o tom psihologu, o tom osobi na neki način. Nekako mi se čini da je to prirodnije i da već može imati nekakav stav prema svemu tome. A i sama stranica je tako nazvana, sve okej, znači idemo na nekakvu pozitivu. Mm-hmm. Koliko su možda krive, evo sad možemo vidjeti kako ta stranica izgleda, možda zapravo to iskomentiramo. Ovo su kadrovi sa prezentacije stranice. Vi sad kada se stranica otvori, tu se postavljaju pitanja, počinju pitanja od kojeg si spola, koliko imaš godina, gdje živiš, koja je tvoja mail adresa, što te muči, što si završio do sad od škole, odnosno koji razred ideš, fakultet ili što li već. Što radiš u životu, koliko članova kućanstva ima, da li eventualno postoji neka bolest ili invaliditet, koji su prihodi obitelji i mogućnost fizičke pokretljivosti. Je li tako? S tim da je, Ivona, tu imate prijedlog za mail adresu, da se koristi neka mail adresa. Naravno, zapravo, ako žele. Da, jer današnje mail adrese često u sebi imaju ime i prezime, ali ako neko zaista želi sačuvati svoju anonimnost, onda može otvoriti jednu mail adresu kanalari@gmail.com sa koje zapravo ne znamo točno s kim smo u komunikaciji. Ali naravno, ja mislim da puno mladih nema problem s tim da se predstavi imenom i prezimenom, samo je možda problem doći osobno. Tako da, evo, sa bilo koje adrese mi ćemo uputiti svoj odgovor. Nakon što se ispune ti osnovni podaci, još imate interesantne stranice koje također evo sad možemo vidjeti na našem ekranu. Tu su nekakvi primjeri pitanja i primjeri odgovora koji su vaše kolege i vi dali. Htjeli smo zapravo napraviti jedan primjer, a zapravo
možda i da već neko ko dođe na stranicu nađe među tim odgovorima odgovor koji i njemu možda odgovara. Naravno da ne mogu odgovori biti toliko univerzalni, ali zapravo mogu adresirati neka grupa pitanja u kojem mlada osoba može dobiti odgovor već samom posjetom stranice. Mm-hmm. Tako da je pozivam da malo scrollaju, pogledaju, pročitaju, a kroz to se zapravo upoznaju i sa svim nama psiholozima koji sudjelujemo u projektu. Mm-hmm. Uglavnom ste svi mlađi, ja bih to rekla mlađi dobio, onako, mlađi, pa srednji godina. Hvala na kompliment. Ima i žene i muškarci. Ja, mislim da je zapravo, čini mi se ovako kako sam vidjela, da su izabrani stručnjaci iz različitih područja, mm-hmm. ali zapravo su svi vrlo iskusni u svom području i to je odlično što zapravo svako je možda ekspert u nekom svom području djelovanja. Mm-hmm. Evo tako, poštovani gledatelji, recimo, ukoliko posjetite tu stranicu, možete vidjeti odgovore na pitanja, jako sam osjetljiva i puno se brinem, što da radim, na natjecanju me uhvati panika, moji roditelji ne shvaćaju kako mi je teško, osjećam strah izlagati pred svima, ne znam što mi je tužno, samo osjećam se bezvrijednom i slično. Dakle, takva slična pitanja. Naravno, za svaki slučaj, ukoliko neko želi se osobno naći sa nekim od vas, to može. Naravno. Mislim da je to vrlo važno napomenuti, da isto tako ne banaliziramo možda neke tegobe i neka pitanja koje mladi postavljaju. Znači, mi se naravno trudimo odgovoriti što individualnije, što profesionalnije, međutim, to je zapravo vrlo težak zadatak, moram reći, za sve nas, jer traži se u tako malo teksta da zaista pokušamo pomoć, a ako ništa drugo motiviramo onda osobu da nastavi s nama dijalog. Tako da, moja očekivanja su da je ovo samo tako jedan uvod u neki odnos koji će se onda razviti u jedan odnos povjerenja, da onda mlada osoba se nama obrati, nama ili bilo kojem drugom stručnjaku i nastavi raditi na svojim poteškoćama uživo ili u današnje vrijeme Zoomom ili nekom drugom platformom. Nažalost, ovo vrijeme nije rijetkost da neki posegnu i za nekim radikalnim rješenjima koji, nažalost, su poput onog jučer, mm-hmm. ajmo to tako mm-hmm. reći. Tako da vi upozoravate i u slučaju nekih hitnih slučajeva da se nazove 112. Naravno. Mislim da je to važno i na našoj stranici Udruge Tera i na svim stranicama koje pruže usluge tako psihosocijalne pomoći, da je vrlo važno da stoji informacija gdje se obratiti, kome se obratiti u tim hitnim slučajevima, jer ne možemo, nismo dostupni uvijek 24 sata. Mm-hmm. Tako da zapravo ova stranica, ova platforma nije predviđena za hitne intervencije. Kao što smo rekli, unutar tjedan dana se dobiva odgovor. Ako je neka hitnoća, svakako treba se obratiti hitnim službama koje mogu na vrijeme reagirati. Ne znam, nekako mi pada na pamet pitanje, je li situacija tim teža jer smo pod utjecajem društvenih mreža i prikazivanje nekakvih idealnih života na društvenim mrežama, idealnih obitelji, idealnog posla, idealnog života? Pa to je sigurno nekakav izazov. Trebalo bi razgovarati sa mladima. Možda moja generacija, vaša generacija tako sigurno razumije da to nije pravi prikaz života i da ono što stavljamo na Facebook, na Instagram, da su nekakvi isječci, samo ulomci iz života i uglavnom pokušavamo se prikazati u najljepšem mogućem svjetlu. Međutim, zaista mi možemo iz nečijih objava, kao recimo ovo što ste spomenuli jučer, vidjeti da je neko uznemiren, da netko nije na nekakvom dobrom mjestu, da tako kažem, u životu. I to može biti, s druge strane, i poziv u pomoć. Možda te mreže mogu služiti za to. Tako da, vjerojatno da neko pratio tog mladića, njegove objave i da je reagirao. Samo pitanje odgovornosti. Ko je odgovoran da reagira na to što vidi? Ko će preuzeti inicijativu i reći, ok, da li je s tobom sve ok, da li ti možemo kako pomoći? Vjerujem, gospođo Mušković, da je vaš odjel u ovom trenutku ima nekako najveći pritisak društva, ta socijalna komponenta isprepletena sa zdravstvenom, odnosno zdravstvena sa socijalnom. To je tako jedan krug. Tako je, to je sve jako isprepleteno i dobro ste rekli da posla je puno, puno je teških situacija s kojima se mi susrećemo, odnosno naši građani, naši korisnici. Pokušavamo to u sklopu socijalnog programa što više riješiti, ali problema ima puno. Ako mi dozvolite, ja bih se samo nadovezala još na ovu aplikaciju. Znači, još je jedan dio, ako ste vidjeli, a to je ono istraživanje. Znači, to je istraživanje koje je namijenjeno u stvari od 18 godina nadalje, tako da ja ovom prilikom pozivam naše mlade sugrađane u
iznad 18 godina da se jave, da ispune to istraživanje. Naime, to bi nam između ostalog i služilo, i to se radi u suradnji sa Filozofskim fakultetom, odsjekom za psihologiju. Mi smo još 2008. proveli isto tako sa njima jedno istraživanje o mentalnom zdravlju građana i tu su bili uključeni i mladi i već tada je bio notirano je, prepoznato je da su naši mladi sugrađani podložni stresu, podložni tim nekakvim anksioznim reakcijama i da je često prisutna i depresija. Znači, ovo istraživanje bi nam isto služilo da dobijemo te podatke, da vidimo gdje smo u odnosu na to prijašnje, na prijašnje dobivene rezultate, ali ono što je najbitnije, to nam služi u stvari za planiranje nekih novih mjera i novih aktivnosti kako bismo bili učinkoviti, odnosno kako mi na adekvatan način pomogli ljudima, u ovom slučaju mladima. Uh-huh. A tko zna što vas još čeka? Da, nekako smo navikli kontrolirati svoj život i budućnost, imati neke planove. A sad moramo živjeti u trenutku kada planovi na neki način bi trebali ne postojati, da tako kažemo. Da, samo što uvijek to zapravo ta kontrola je neka vrsta iluzije. Nikad ne možemo imati potpunu kontrolu. A sad se možda možemo tako malo osvijestiti i neke prioritete poslagati onako kako nam zaista možda... A koji bi bio vaš savjet? Kako proći kroz ovo razdoblje evo, za mlade, ali i za sve one koji nas gledaju na kraju krajeva? Pa, apsolutno mislim da je važno da ostanemo u kontaktu. Da ostanemo u kontaktu jedni s drugima, znači kogod nam je blizak, s kim god možemo razgovarati, to možda zvuči tako jednostavno, ali mislim da je sad to možda najzahtjevnije od svega. Da ne gutamo, da držimo u sebi, nego da zapravo pokušamo artikulirati sve svoje poteškoće, brige, ali i veselja. Da dijelimo veselja, lijepe trenutke, da ih ne uzimamo zdravo za gotovo, nego da ih slavimo. Mislim da je to možda tako, evo, najpametnije što mogu reći. Da ono, slavimo svaki dan što god možemo slaviti. Dolaze hladni dani, imate li kakve obavijesti za naše sugrađane koji će trebati pomoć sada vezano za troškove ogrijeva? Pa to je već u stvari krenulo, znači to je nešto što ide, županija u stvari prosljeđuje ta sredstva normalno po popisu Centra za socijalnu skrb. To su sve osobe koje imaju zajamčenu minimalnu naknadu, rješenja su osobe već dobili, a mi smo počeli sa isplatama. Znači evo mogu i reći tako da budu možda informirani, oni sugrađani koji imaju tekući račun, oni idu u prvom tiru, odnosno već je to krenulo, a ovi koji nemaju, znači to će dobivati onim poštanskim uputnicama. Tako tu će malo možda koji dan kasnije dobiti. Uh-huh. Informacija vezana za način na koji dobiti bilo koju vrstu socijalne pomoći grada Rijeke mogu dobiti na web stranicama grada? Mogu dobiti na web stranicama, mogu kontaktirati odjel direktno na broj 209626. Isto tako i u našoj šalter sali na Titovom trgu, znači tamo direktno mogu dobiti informacije. Evo možda da ponovo kažem da na našim web stranicama postoji onaj takozvani socijalni kalkulator. Uh-huh. Znači osoba kad utipka neke svoje osnovne informacije može već vidjeti da li ima nekakvo pravo, da li može ostvariti nekakvo pravo u sklopu socijalnog programa. Hvala vam i na tome. Sada sam malo naravno iskoristila ovu temu da se dotaknemo i toga, ali mislim da je aktualni trenutak i da su potrebe sve veće i da je neizvjesnost sve veća i da je nesigurnost i strah sve veći, i tako da nam ne dolaze baš ni neki puno sunčanih dana i to će vjerojatno djelovati na ljude i dobro je da znaju da postoji pomoć i da postoji mjesto na kojem se može pokucati na vrata i zatražiti mišljenje, savjet ili konkretnu financijsku pomoć. Naravno, ja bih samo još dodala zapravo, kako bih rekla, da ovo nisu nove situacije. Da grad Rijeka zaista evo s nama, s udrugom Tera surađuje već 20 godina i da zapravo zajednički osmišljavamo programe, ja bih rekla onako dosta vizionarski unaprijed što će građanima grada trebati. Tako da od nekakvog programa smanjenja štete koji je počeo u suradnji s gradom Rijeka, preko sada evo vrlo važnog programa rada sa stanovnicima nužnog smještaja grada Rijeke u kojima udruga Tera sad trenutno provodi. Tako da mislim da građani naravno ne mogu biti
mirni i zadovoljni generalno, ali mislim da zaista u našem gradu mogu dobiti brojne usluge. Samo zapravo je važno nekako dobiti informaciju gdje sve mogu dobiti pomoć. Zato kažem, mogu dobiti udruzu Tera. Ako možda ne znaju koristiti taj socijalni kalkulator, ako nemaju računalo, mogu doći u udrugu Tera, možemo im pružati takvu vrstu pomoći. Odlično. Evo, dobro da postoji ta platforma, taj početak od kuda je sve krenulo i koje se može nadograđivati ovisno o potrebama i aktualnosti trenutka. Hvala vam što ste došli u naš studio i predstavili nam dakle novosti iz Odjela za zdravstvo, iz udruge Tera. Hvala vašim psiholozima koji su eto pristali biti dio ovog velikog projekta i vjerujem će donijeti puno dobra. Dakle, poštovani gledatelji, besplatno i anonimno možete posjetiti stranicu, sve je ok, i riješiti nekoliko pitanja, postaviti pitanje i pokušati dobiti rješenje na problem koji imate. Hvala vam puno i vidimo se nekom. Hvala vam. Pozdrav.